sobe do sobe vodi nas Željko Krušlin. Dalibor Petko Show u znaku CMC Festivala. Hala priprema seriju koncerata Summer Point. Premijera spota Sandra Bastiančića i Nikoline Tomljanović. Letimo dalje. Priznajem pred ljudima, ti si mi u grudima. Željko Krušlin Kruška, glazbenik koji je sa svojom grupom Latino pokrenuo val latinomanije sredinom 90-ih u Hrvatskoj, vodi nas kroz današnje izdanje projekta Od sobe do sobe. Očisti. Željko će u sobnoj verziji izvesti pjesme Gdje je ljubav, tu si ti, Divno je biti nekome nešto, Kad bi tvoji jastuci, kao i mnoge druge. Izvedbu Latino medlija slušamo i gledamo u cijelosti večeras nakon vijesti programa CMC televizije. Ovo tjedni Dalibor Petko Show posvetili smo CMC festivalu. Nekako smo u ovo vrijeme obično zbrajali dojmove što se događalo na Vodičkoj rivi, a kako je ove godine CMC festival u rujnu i to četvrtak i petak, najavit ćemo tko će se sve tamo pojaviti i naravno predstaviti neke od pjesama. Ove nedjelje studio Dalibor Petko Showa bit će prepun gostiju. Naš voditelj ponovno priprema nove zabavne izazove kojima nastavlja iznenađivati svoje goste i nasmijavati publiku, a otkrio je i kakvo mu društvo dolazi. Stvarno smo okupili odličnu ekipu za ovu nedjelju. Lidija Bačić, Ivan Zak, Neda Ukraden, Luka Basi, Mejaši, Ljubavnici, Vladimir Kočiš Zec, Kruška, Ines Serbus i Dino Petrić. Biće stvarno zabavno. Gledajte nas u nedjelju od 15 sati. Dalibor Petko Show u znaku je CMC festivala. Od 1. do 11. srpnja prostor ispred multimedijalne dvorane Hala bit će ispunjen koncertima koji će upotpuniti ljeto u Zagrebu. Seriju vrtnih koncerata 1. dana srpnja otvara J.R. August, koji je prošlu godinu obilježio albumom prvijencem Dangerous Waters, a ovu brojnim nagradama među kojima su tri porina. Nakon njega slijedi koncert zagrebačkog dvojca Trem 11 pa Vatre, dok je subota 7. srpnja rezervirana za Juru Stublića i grupu Film. Dobre vibracije. Nedjelja je u znaku hip-hop dvojca Bolesne braće, a u ponedjeljak na pozornicu stupa Detour. Ljetni vikend pun dobre zabave u petak 10. srpnja otvaraju Goran Bare i Majke, a cjelokupni koncept Hale Vrt u subotu 11. srpnja zatvara Psihomodopop. Svakim danom koncerta Hala će posjetiteljima svoja vrata otvoriti od 16 sati, dok će koncerti počinjati u 21 sat. Osim koncerata, posjetitelje očekuje i poseban ambijent, pa će koncerti, osim glazbenog, ostati zapamćeni i po vizualnom doživljaju. Ako želiš, sve je tu, ovo dobra ti je prilika. Među mnogobrojnim izvođačima koji će na ovogodišnjem CMC festivalu u Vodicama predstaviti svoje pjesme, ove godine ponovno su se pridružili Sandro Bastiančić i Nikolina Tomljanović, koji će ovog puta nastupiti zajedno. Ove godine je nova pjesma, Letimo dalje. Veselim se što smo nas dvoje opet u paketu zajedno s novom pjesmom. Meni će dobro doći za moj novi album u pripremi. Nadam se da Nikolina nema ništa protiv sudjelovati u tome. Nikolina Tomljanović je također uzbuđena zbog predstavljanja nove pjesme, ali i zbog festivalskog druženja. Festival CMC jako volim, nije mi prvi put da sam na CMC festivalu. Prošle godine bila sam sa pjesmom Dolazim po tebe, koju potpisuje Sandro Bastiančić, a ove godine sam također s njegovom pjesmom, ali u duetu. Zašto mi je CMC festival poseban? Zato što je svaki put tako dobra ekipa i odlična energija među publikom. Autor nove pjesme objasnuje kako je nastala i od kuda je izvukao inspiraciju, te je otkrio od koga je od kolega pogurnuo prema novoj ideji. Moji prijatelji iz pulske grupe Nola govorili su svojevremeno kako je njihova pjesma Iznad oblaka nastala u avionu. Prvom prilikom kad sam letio avionom, to mi je bilo intenzivno u mislima i meni je padala na pamet fraza Letimo dalje,
i to mi je dugo negdje čučalo u ladici i došao je trenutak da razradim tu ideju i potpuno istu inspiraciju na temu Iznad oblaka ili Letimo dalje. Dugogodišnja suradnja među dva glazbenika već se nekoliko puta pokazala produktivnom, stoga se od nove pjesme očekuje isto. Izgleda da postoji neka tajna veza između nas dvoje. Kad je napisao za mene prvu pjesmu, Bit će sve u redu, ja sam poželjela da ju otpivamo u duetu. Kasnije je napisao pjesmu Sentimentalna, koju smo isto otpjevali u duetu. I evo, ovo nam se sada desila, treća suradnja, nama nema kraja. Ti si kao sunce, s tobom uvijek započne dan, mirna kao more, svaki neostvareni san. Cijeli moj šareni svijet i najdalji let, tamo gdje volimo se i naše je sve. Jedno bez drugog ne možemo ništa, ni zvijezde nikad nam ne izgube sjaj. Jedno bez drugog ne možemo ništa, letimo dalje, ruku mi daj. Jedno bez drugog ne možemo ništa.